skijaškom poligonu Žitnica u Svetom križu začetje organizacije skih kluba Stars održano otvoreno prvenstvo Zagorja u veleslalomu za djecu do 12 godina. Organizator je uložio veliki trud i na odlično pripremljenoj stazi okupio 72 natjecatelja iz Hrvatske i Slovenije. Sveti križ začretje se smjestio na zaravni osamenog brežuljka u sredini naplavnih dolina Riječica Krapinčice te pritoka Šemnice i Pačetine. Nalazi se uz cestu Zagreb-Macelj na pola puta između Zaboka i Krapine. S istoka i zapada je omeđeno brdima koja se od smjera Krapine prema Zaboku spuštaju u ravnicu rijeke Krapine. Puno je povijesnih znamenitosti, a posebno izdvajamo Svetokriški dvorac i pozantnu kasnobaroknu grofovsku rezidenciju koji je svoj današnji oblik dobio sredinom 18. stoljeća te je bio kolijevka utemeljitelja hrvatskog građanskog školstva, svestanih dobročinitelja i čuvara povijesno utemeljenih nacionalnih prava. Razlog našeg dolaska u općinu Sveti križ začetje bilo je otvoreno prvenstvo Zagorja u veleslalomu za djecu do 12 godina na skijaškom poligonu Žitnica u organizaciji ski kluba Stars. Na odlično pripremljenoj stazi okupila se 72 natjecatelja koje je bodila mnogobrojna publika u stazu. Oduševljen stazom bio je Renault Flies koji je prije same utrke pozdravio prisutne i čestitao organizatorima na velikom trudu i iznimnom uspjehu. Kao predvozačica stazu je prva isprobala reprezentativka Edita Marenić iz Zaboka. Prije prikaza o događajima na stazi upoznajemo općinu Sveti križ začretje kroz prizmu načelnika. Ulaskom iz zapadne Europe, ako prolazimo pokraj Maclja i prolaskom Krapine, otvara se ova prekrasna kotlina u kojem dominira naše malo mjesto, Sveti križ začetje, zapravo ovaj humak koji je prepoznatljiv prolaskom autocestom prema Jadranu, na nekakvih 25 minuta od samog centra grada Zagreba, kao jedna izvrsna destinacija za razvoj ruralnog turizma i za ovakve recimo male sportske aktivnosti. Znači, mi smo ovdje da jednostavno prihvatimo i Zagreb i turiste koji su na putu prema našem Jadranu, da jednostavno ih zbrinemo sa svojim bogatom gastro ponudom unutar naših ugostiteljskih objekata koji se ovdje nalaze. Ovo je mala općina koja broji svega 6150 stanovnika, međutim, ljudi su ovdje radišni, mali obrtnici, poljoprivrednici koji pokušavaju svoj proizvod i svoju općinu, svoje mjesto prezentirati na najbolji mogući način. Nije česti slučaj da se u Zagorju organizira skijaški veleslalom posebno nakon kazivanja snježne kraljice na Sljemenu zbog nedostatka snijega. Pitali smo načelnika kako su uspjeli pripremiti stazu i organizirati trku u njihovoj općini. Mogu reći da mi smo se svojim nekakvim razvojnim planovima raspodijelili za mali turizam, za male nekakve djelatnosti. Realne mogućnosti su da se pokrivamo unutar znači, nekakvih zamišljenih planova. Ovo je jedna izvrsna priča koja se bazira na vrijednim ljudima koji su realizirali svoju ideju upravo ovdje. Znači, ono što je bilo najpotrebnije, to je znači, entuzijazam ovih mladih ljudi, ovih ljudi koji su se jednostavno odlučili napraviti nešto novo. Sad se volimo u zadnje vrijeme razgovarati i uspoređivati. Jedno, mi i Dubaji smo zapravo na ovoj nadmorskoj visini gdje jednostavno je jedno kvalitetno skijalište da bi jednostavno naše najmlađe izmamili na snijeg. Mi nekad smo se znali skijati po ovim bregima, zafrkavati na snijegu, raditi snjegoviće. Danas smo našim najmlađima, s obzirom na vremenske uvjete, pripremili jednu pravu stazu da se ovdje osjećaju kao pravi skijaši. A nikad se ne zna, možda neki od ovih skijaša danas sutra i poluče kvalitetne rezultate i postanu vrhunski skijaši unutar Hrvatskog sportskog saveza. Kakva je komunikacija općine prema ski klubu Star i općenito prema sportu u općini? Pa gledajte ovako, znači ovo je jedna nova grana unutar naših sportskih djelatnosti. Moram priznati da dosta ljudi je gledalo ovo i sa određenom skepsom. Naravno, na niska nadmorska visina, temperature su kakve jesu. Međutim, ovi vrijedni ljudi su pokazali svojim napornim radom da se može nešto odraditi. Mi smo pomogli unutar naših mogućnosti, ono što smo mogli smo odradili, uglavnom se to odnosi na nekakvu infrastrukturu. Međutim, entuzijazam stvarna. Ono što je najvrijednije kod ovih ljudi je da su pokazali da se može napraviti ako se stvarno nešto i hoće i na ovim nadmorskim visinama i unutar ovog našeg malog brdašca zapravo podno Svetog križa začetja.
Plan je da se ovakva sportska manifestacija podrži i želja je načelnika te svih ljubitelja skijanja da se sljedeće godine organizira drugo otvoreno prvenstvo Zagorja u veleslalomu. Ono što je najbitnije za ovakve projekte je pokazati nekakvu samoodrživost. Ovo je početak. Mi smo pokazali da se može. Sport je bitan za razvoj naše djece. Ono što možemo reći da je početak. Pred nama je znači nova skijaška sezona, pokazali smo se da se može unutar vremenskih uvjeta napraviti, a sljedeće godine korak dalje, idemo probati osvojiti možda neko novo brdo, idemo probati osvojiti možda neku novu stazu i pokazati da naši klinci mogu odraditi posao kao što može odraditi Zagreb ili neka austrijska i slovenska skijališta. Nek djeca osjete snijeg, nek dobe volju, a onda idemo dalje raditi i omogućiti njim da naprave prave rezultate unutar nekakve sportske zajednice. Ok, puno sreće u vašem radu i puno ovakvih sportskih događanja u vašoj općini. Evo, hvala vama što ste nas zapravo popratili, jer ovo je za nas jedan veliki, veliki događaj. Stvarno u sjevernom dijelu Hrvatske, osim zapravo Zagreba i Sljemena, ovakvih događanja u prilici i nema. Tako da nama je ovo velika stvar i velika stvar za naše malo mjesto. Ovo je dobar početak i ja se nadam da dečki ne budu i sljedeće godine odustali, da mu mogli odraditi posao onako kako i zapravo treba. Glavni organizator veleslaloma u Zagorju je ski klub Stars, koji je uložio veliki trud i napor u pripremi staze kako bi se prvenstvo održalo po planiranom programu. Imajući na umu da u ovo vrijeme dosta je toga ponuđeno klincima, želili smo napraviti jedan iskorak i animirati i roditelji i djecu s nečim neobičnim i to na kraju krajeva, što ćete drugo reći, nego snijeg kad snijega nema. Evo, i zato onda da malo okupimo i roditelji i djecu u čim većem broju. S obzirom da dosta mladih je prošlo kroz naše školice skijanja, vidjeli smo da imamo potencijal da napravimo jednu utrku. Utrku koja će na kraju krajeva i obilježiti jedan dio našeg rada, a čime bolje otvoriti, odnosno pustiti, tako reći, službeno naš poligon u rad nego jednom takvom trkicom. Ovo je prvo službeno otvoreno prvenstvo Zagorja, hoće to biti tradicionalno? Mi se nadamo. Iskreno nismo se bazirali direktno samo na Krapinsko-zagorsku županiju, već smo stavili Zagorje kao malo širi pojam, znači geografskog tipa. Interesantno je da htjeli smo povezati čim više djece i uključiti ih u naš rad, jer znamo da ukoliko se na djecu prenesu neke kvalitetne navike, odnosno neki kvalitetni programi, da danas sutra možemo očekivati u sportskom smislu neke rezultate, odnosno pomake pozitivne kojima, moram naglasiti, u ovom trenu sportu fali. Puno se djece prijavilo, malih sportaša, koliko je natjecatelja, u koliko kategorija, odakle dolazi? Stavili smo starosnu skupinu do 12 godina, jer s obzirom na veličinu poligona i staze smatramo da je to najidealnije za taj uzrast. Djeca su podijeljena u tri kategorije, do 6 godina, do 9 godina i do 12 godina, te na taj način će i pristupiti utrci čisto iz nekih motoričkih, a i na kraju krajeva starosnih sposobnosti. Vidimo, staza je odlična, kako ste uspjeli organizirati sve to da bi stazu na ovakvoj nadmorskoj visini postavili i da ona drži? Evo, ja bih baš iz tog razloga zahvaljujem i vama na pitanju, jer zbilja bih želio pohvaliti naše članove koji su, moram napomenuti, probdjeli noći i popili kave i kave da bi lovili onih sad dva minusa i radili snijeg koliko smo uspjeli da ga napravimo. Tako da nije se sve to moglo odraditi u jednoj ili dvije noći, odnosno dva dana, već se to radilo konstantnim radom u dva tjedna, tri tjedna, loveći svaki mogući minus i mogućnost rada snijega. Osim ski kluba Stars, organizaciju veleslaloma uključuju se Hrvatski skijaški savez te Hrvatski olimpijski odbor, koji su prepoznali kvalitetan rad i trud ovog zagorskog kluba. Za ovaj projekt potrebno je jako truda i zbilja ne bi uspjeli bez besebičnog zalaganja naših svih članova, ljudi i donatora koji su pomagali i vidjeli, prepoznali potencijal ovog cijelog projekta, a i na kraju krajeva i samom Hrvatskom olimpijskom odboru, koji je prepoznao isto tako naš rad i omogućio nam finalizaciju ovog projekta kroz vrijednu donaciju od 50.000 kuna za završetak tog projekta i izgradnju akumulacijskog jezera. Tajnik kluba nam je predstavio Ski klub Stars i rekao neke osnovne detalje o klubu. Ski klub Stars je osnovan 2010. godine. Osnovan je na području naše općine, odnosno Svetom križu Začetje, i automatski počeo djelovati kao rekreativni klub, te se svojim razvojem na kraju nadopunio
dosadašnjim skijaškim razvojem u našoj županiji koji seže još od, odnosno u našoj općini, koji seže još od 60. godina prošlog stoljeća. Sad imajući u vidu da taj entuzijazam koji su stari prenijeli na nas, bilo bi šteta da se ne iskoristi, jednostavno smo se onda udružili i lagano pokrenuli tu cijelu skijošku priču. Edita Marenić je predstavila maskotu prvenstva. Starman, otkud ti ovdje zvijezda u Svetom križu za Čretnje? A evo ga, kako svaki klub ima maskotu, tako smo se mi odlučili za jednu maskotu. Pošto u, kao Stars, to na englesko znači zvijezda, zvijezdice, tako i mi imamo zvijezdu, odlučili smo se da imamo zvijezdu za maskotu. A maskota Starman predstavila je našu reprezentativku u skijanju koja je bila predvozačica. Ovako, ja sam počela skijati sa 2 godine, onda sam stala na skije, znači kada sam uopće počela hodati. Natjecati sam se počela sa 11 godina. A uspjesi s kojima bi se mogla pohvaliti, prošle godine sam osvojila 38. mjesto na Univerzijadi, što je najveće studentsko natjecanje, odnosno za studente sportaše u svijetu. Znači, to je poput olimpijskih igara za studente. Znači, bila sam u 50%, što je uspjeh. Bila sam treća na FIS utrci, međunarodnoj utrci na Mokroj Gori u Srbiji. I još se mogu pohvaliti 5. mjestom na Sljemenu na prvenstvu Hrvatske. Dizajnirana sa stavom, potpuno nova Mazda CX-3. Mazda. Auto Jurković, vaš Mazda partner u Zagrebu. Mladi su itekako bili zainteresirani za dolazak na veleslalom, a posebno oduševljenje nam je iskazao Matija, koji osim skijanja voli i neke druge sportove. Ja treniram skijanje, ali već sam bil ujutro u školi skijanja i ovaj put sam jako oduševljen, to je u trci, tim svim navijačima, i ja sam isto oduševljen toj prekrasnoj publici. To sam sve oduševljen, ali to uopće nije važno, nego je važno da uvijek vas volim i znam da ova utrka će početi za još drugih dana i za drugu zimu isto i sve tako, ali ja jako volim utrke, natjecatelje i još ja puno treniram
Volim tak trenirati, malo više sportova, ali više ne znam kaj bi napravil sa sportovima, samo vježbam sportove. Počeo sam skijati na još malo više vikend koji je bio odličan. Prvo sam bio sa većim najboljim trenerom koji najbolje skijaju. Onda sam danas ujutro bio s njima, ali cijeli dan. A ostali sa drugim trenerom su bili neki koji još najbolje ne znaju skijati. Ali sam za nekoliko dana već naučio kako se to skija i kako ima i kako se nastavljaju ti svi kompleti, takve razne komunikacije. I još najbolje je što se bavim tim puno sportovima pa i sve volim i maskote i sve. Samo idem na i klizanje. I takve volim žičare na skijanju i puno volim snijeg zato što se onda može grudati, raditi sve. I po ljeti imam majicu bez rukava, goli smo doma i još najbolje je što trčimo u tenisicama. I onda zato jako volim sve i proljeće isto. Bok! Sve vas pozdravljam, najviše publiku i natjecatelje i mene i sve. Prvenstvo su bili i mladi skijaši Slovenije koji su također pokazali zadovoljstvo kvalitetom staze i organizacijom skijaškog veleslaloma. Ja sam Zala, dolazim iz Slovenije. Na svoj nastup sam zadovoljna, pruga je odlična. Gost iz Hrvatskog skijaškog saveza bio je skijaški trener i otac poznate hrvatske reprezentativke Nike Flajs koji je oduševljen velikim dolaskom mladih skijaša i odlično uređenom stazom. Prije svega moram čestitati stvarno vrednim entuzijastima iz ski kluba Stars koji su priredili ovaj prvi čuveni veleslalom, zagorski veleslalom ovdje na ovom području gdje vjerovatno ljudi s autoputa s čuđenjem gledaju taj snijeg. Nije to nešto veliko, ali za početak je to značajno, vrlo, vrlo značajno, jer gledajući danas iz naše perspektive, iz perspektive Hrvatskog skijaškog saveza, za svako dijete, za svaku mladu osobu, pa nema veze, i stariju osobu, koja napusti tople prostore, koja napusti, znamo danas, sve one draži koji pružaju kompjuteri, mobiteli i tome slično, znači sjedenje u zatvorenom prostoru, sjedenje čitav dan i neko se odluči napustiti sobu, odnosno krenuti, obući skije na noge i proskijati, neko proskijat, neko nastaviti skijati, ali u svakom slučaju mislim da takav rad, odnosno takva akcija hvale vrijedna. Kad sam prije 2 godine bio prvi puta tu i upoznali su me dečki sa idejom, bio sam malo skeptičan. Ne toliko da oni ne znaju. Konačno oni rade s nama 12 godina na svjetskom kupu. Poznaju sve o uređenju skijališta, poznaju sve o sistemu natjecanja, snijegu. Stvarno vredno rade i znam da su stekli jako puno iskustva. No međutim, ovdje, u ovom kraju, na ovom terenu, i jasno bez novaca. Gospodin Reno ističe da bez obzira na veliku dozu entuzijazma, ljudi iz ski kluba Stars koji su napravili odličnu stazu, dosta teško je bilo sve to organizirati bez pomoći istinskih prijatelja i zaljubljenika u skijanje. Prije svega svaka akcija hvale vrijedna, ali ako se ne potkrepi
velikom dozom entuzijazma, velikom dozom pomoći sa strane prijatelja, poznanika, dobronamjernika koji su omogućili da se sagradi tu ovako nešto, na kraju je rodilo plodom. Nakon 2 godine i evo prije 2 mjeseca moj zadnji posjet je bio kad je sve bilo gotovo, čekali su se minusi. E onda sam stvarno shvatio da dolaskom minusa gotovo bio sam uvjeren da će se dogoditi ovo što se danas događa. Iz naše perspektive moram ponoviti, svako dijete, svaki skijaš potencijalan je jednog dana skijaš. Ne tvrdimo, ne uspoređujemo sa nekim našim vrhunskim skijašima i rezultatima, ali jasno, da bi neko pobjedio, neko mora biti drugi. Prema tome, masovnost koja je danas sve manja, slabija u Hrvatskoj, koliko sam i večeras ovdje vidio, koliko sam upoznat s nekim krajevima Hrvatske koji inače nisu baš skijaški krajevi, odnosno nemaju skijaški staza, prvenstveno u Slavoniji, Međimurju, Lici, vjerujem i nadam se da će se vratiti skijanje, da će skijanje kroz koju godinu povećati svoju popularnost i jednostavno mogu reći i nadam se i vjerujem kod ovakvih akcija da ne moramo brinuti za budućnost. Opet, ispričavam se, ne govorim o nekom vrhunskom sportu, ali nikad se ne zna. Od ovdje 30-40 djece, evo već sutra neko će proskijati na Sljemenu, neko će ga možda zapaziti, ako je neko izrazito talentiran, uzet će ga u svoje redove i živi bili pa vidjeli. Nakon 6 održanih trka po kategorijama dobili smo pobjednike prvog otvorenog prvenstva Zagorja, a to su... U najboljem vremenu 13,7 bila je Belanović Marija. Ajde nazad, vi ne vidi se od vas. Tako, sve tri cure, bravo, bile ste odlične. Biće još puno boljih vremena i na ovoj, a vjerojatno i na nekim drugim, možda većim i dužim stazama. Veliki aplauz za naše cure, najmlađe cure. Dječaci do 6 godina. I na prvom mjestu večeras najuspješniji momčić u kategoriji do 6 godina sa 14.34 bio je Borovčak Leon. Ja, on je prvi skijal. Ja, Borovčak, Varas, Runda, Slatke, Poklone. Ajde, ajde, svi gledajte svim, halo, ne me gledaj. Ej! Pusti ti ruku dolje. Odlični ste bili dečki. Djevojčice do 9 godina. Najbolja djevojčica do 9 godina večeras u svojoj kategoriji 10.99, Leljak Nika. Bravo! Ove tri stavite dole u prvi red, nek se čučnu ove najbrže. Veliki aplauz za sve curke, prosim lijepo, tate, mame, dede, bake i ostali sponzori. Hvala lijepa curice, bile ste odlične, vidimo se ponovno uskoro, idemo na kategoriju dječaka do 9 godina. Dječaci do 9 godina. I Šenju Gabriel sa 12.67 na prvom mjestu. To su nam bili momci u svojoj kategoriji. Da vidimo na popis. Gabriel, ajde, bravo mali. Ajde. Kuš Tvito, gdje mi je još Kuš Tvito? Evo i Kuš Tvito nam je ovdje, dobit će svoj slatki poklon. Slatki poklon. Djevojčice do 12 godina. I najbrže u svojoj kategoriji 9.91, Herceg Karlo. Dječaci do 12 godina. I najbrži večeras, koliko se sjećam po svim ovim vremenima i u svojoj kategoriji, ali općenito, Mejliš Fran, 9.54. Evo, podijelili smo nagrade i medalje onima najboljima i najuspješnijima večeras. Ako ne, prije kažem, vidimo se do godine. Predsjednik, bi vidržali kakvo slovo? Još jedan put vam zahvaljujem, te
vjerujem da će i odaziv kad ljudi vide ovo i način na koji radimo, da će onak malo biti i još podebljano. Ajde, tata i mame, sad dok su svi ovako na okupu, jedan veliki aplauz za sve njih koji su se danas pustili ovdje hrabro i ponosno. Vi vahnite rukice gore, klinci, klinceze, visoko za milenijski pozdrav i začetak.